Nova hapšenja. U Boru zbog pretnji roditeljima Danke Ilić. Policija u stanu osumnjičenog pronašla oružje. Boranin Dušan Savić uhapšen je 9. oktobra zbog pokušaja izazivanja panike i nereda zbog toga što je putem društvenih mreža upućivao direktne pretnje roditeljima Danke Ilić. U sredu 9. oktobra po odobrenju osnovnog javnog tužilaštva u Boru njemu je određeno zadržavanje do 48 sati. O detaljima u vezi sa konkretnim događajem, povodom kojeg je osumnjičenom određeno zadržavanje u ovom trenutku, a dok traje predistražni postupak, osnovno javno tužilaštvo Bor nije htjelo da iznosi detaljnije informacije. Osim Savića, prema nezvaničnim informacijama, uhapšeno je još jedno lice koje je preko iste medijske platforme upućivalo direktne pretnje roditeljima male Danke Ilić. Radi obezbeđivanja dokaza, izvršen je pretres stana osumnjičenog, kog kojeg su pored sredstva komunikacije pronađeni i pištoljski meci kalibra 9 mm, kao i za sada neidentifikovana eksplozivna naprava sa štapinom i elektronskim detonatorom. Kod njegove vanbračne supruge Pronađena je i određena količina opojne droge amfetamin. Saznanja ukazuju na to da je Dušan S. u zadnje dve decenije bio izvršilac velikog broja krivičnih dela na teritoriji Srbije. Duži vremenski period proveo je na izdržavanjima zatvorskih kazni za koje je bio pravosnažno osuđen zbog izvršenja različitih krivičnih dela, počevši od teških krađa pa do krivičnih dela u vezi sa suzbijanjem prometa narkotika i falsifikovanjem službenih isprava. U toku 2023. godine je kod imenovanog pronađeno 17 kg različitih droga i postupak se vodi pred visokim javnim tužilaštvom u Zaječaru.